izložba ilustracija poznate umjetnice Manuele Vladić-Moštruko, čiji će radovi biti izloženi u gradskoj knjižnici do kraja mjeseca, izazvala je veliki interes, ne samo djece, nego i odraslih. Inače, Manuela je do sada imala čak 23 samostalne izložbe, iza nje je 7 autorskih slikovnica, a osvojila je i brojna priznanja i nagrade. A uz bajkovite ilustracije, Dan dječje knjige obilježili su i mališani iz osnovne škole Dobriše Cesarića kratkim programom. Mene najviše smeta što pripremaju uvijek ista jela. Nemaju mašte, iste juhe, varila složenci. Dosadno! A za čitanje bajki ne postoji dobna granica, stoga danas svakako posegnite za najdražom knjigom iz djetinjstva ili novitetom koji će vas tek oduševiti, te bar nakratko otputujte u svijet mašte.